Moji dragi gledatelji, današnjoj emisiji ću vam govoriti o jednom specijalnom napitku koji značajno pomaže zdravlju mojih pacijenata, pomaže osobama diljem svijeta i meni osobno da značajno očuvam svoje zdravlje. Govorit ćemo o napitku koji ima nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja funkcioniranja vaše jetre, vaših bubrega, značajno će poboljšati vaš imunitet i ovaj napitak na nevjerojatan način poboljšava zdravlje vašeg probavnog sustava i puno više. U daljem dijelu emisije ću vam reći zašto je bitan napitak, reći ću vam kako se pravi. Malo kasnije ću poznati jednog specijalnog gosta da će mi pomoći pokazati svima vama kako se pravi ovaj napitak. I prije nego što krenem sa emisijom, moji dragi gledatelji, evo uskoro od 1.11. izlazi u prodaju moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi drugi dio. O samoj knjizi ćete saznati u krajnjem dijelu emisije. Što dobivate korištenjem ovoga napitka? Prije svega kompletno čišćenje organizma i poboljšanje rada probavnog sustava, jetre i bubrega. Zaštita tijela od negativnih vanjskih čimbenika i toksina. Poboljšana oksigenacija stanica i povećanje energije. Podrška imunološkom sustavu i antioksidativna zaštita. Regulacija krvnog tlaka, šećera i kolesterola. Prevencija kroničnih bolesti, poboljšavanje vida i uspostava optimalne pH ravnoteže. Usporavanje procesa starenja i poticanje zdravog sna. Jačanje mišićno-koštanog sustava i prevencija osteoporoze. Pospješivanje zdravlja kože, kose i noktiju. Ovaj napitak osigurava sve potrebne mikronutrijente za optimalno funkcioniranje organizma, poboljšavanje zdravlja i opće vaše zdravlje. Ključ je da će ovaj napitak u svom sastavu imati sve potrebite minerale i vitamine vama u 24 sata. I ovaj napitak je izvanredan za bubrege, za jetru, za imunitet, međutim ovaj napitak je generalno savršen zdrav za vaše kompletno svakodnevno funkcioniranje. I ako budete uzimali ga na pravilan način, na izvanrednim putem ćete poboljšati svoje zdravlje na prirodan i siguran način. Tko smije koristiti ovaj napitak? Ovaj napitak je dobar za sve dobne skupine. Bazirani su na organskim, čistim i prirodnim sastojcima za maksimalnu učinkovitost. Ovi napici, a njih će biti dva, su izvanredni za osobe koje se bave sportom i profesionalce i rekreativce. U ovome napitku imate puni kompleks minerala i vitamina za 24 sata. Ovo je posebno bitno jer živimo u vremenima kada nikada više nismo bili bolesni. Naša jetra, bubrezi, srce i imunitet pate kao nikada u povijesti. Loša prehrana, siromašna nutrijentima i korištenje sintetskih lijekova nas je dovelo do toga da masovno oboljevamo i umiremo kao nikada u povijesti. Morate biti svjesni da otprilike 90% današnjih osoba koji teško boluju od nečega što se nazivaju kronične bolesti. To su one bolesti koje traju dulje od 3 mjeseca. Nažalost, mi ništa ne mijenjamo u našem načinu života, živimo jako loše i sve se liječimo sa kemijskim sintetskim lijekovima i sve je to naravno nas dovelo do toga da smo izvanredno bolesti. Međutim, ovaj napitak i uz promjenu načina života može vam značajno poboljšati zdravlje. Morate shvatiti, mi kada želimo jesti zdravu hranu, što danas nažalost ne možemo jer je ova hrana koju mi danas konzumiramo krcata štetnim kemikalijama, nama nema drugo nego se okrenuti korištenju i uzimanju vrhunskih dodataka prehrani. Međutim, problem je u ovom modernom načinu života što velika većina dodataka prehrani koje vi uzimate nemaju, prije svega su od loših sastojaka napravljeni, a nemaju ili skoro nemaju nikakvu mogućnost apsorpcije u organizmu. Ovaj napitak, kad ga popijete, na nevjerojatno brz, siguran način optimalno ulazi u sve stanice vašega tijela i svi ovi minerali i vitamini značajno poboljšavaju vaše zdravlje. Zašto je ovaj napitak bitan za imunitet? Ovaj napitak potiče puno bolje funkcioniranje probavnog sustava i potiče rast milijardi zdravih bakterija u probavnom sustavu. Na ovaj način potičete i puno bolju apsorpciju hranjivih tvari. Stres, pušenje, alkohol, lijekovi i neuravnotežena prehrana, puno masti i ugljikohidrata negativno utječu na rad probavnog sustava. Loša crijevna flora, milijarde štetnih bakterija u crijevima, sama troši hranjive tvari, oslobađa otrove i sprečava raspad i apsorpciju hranjivih tvari iz hrane. Kao rezultat toga nastaju probavne tegobe, zatrv, proljev, nadimanje, smanjene performanse, povećana osjetljivost na infekcije. I usprkos dovoljnom unosu hranjivih tvari, njihov nedostatak može postojati u organizmu.
Zdrave crijevne bakterije s druge strane same proizvode vitamine, na primjer folnu kiselinu, B2, B12, vitamin K, i potiču apsorpciju hranjivih tvari i biološki aktivnih tvari iz hrane i dodataka prehrani. Ključ je da shvatite, u ovom modernom načinu života naša svakodnevna prehrana je strašno osiromašena mineralima i vitaminima, zato nam trebaju kvalitetni dodaci prehrani. A isto tako, loša prehrana i svakodnevno uzimanje lijekova potpunosti uništava našu probavu. A svi koji me redovito pratite znate itekako dobro da otprilike 70% našeg imuniteta ide iz probavnog sustava. Vi kada uništite probavni sustav, bilo koja druga bolest koja će doći značajno će brzo pogoršati vaše zdravlje i ako ste bolesti bit ćete sve gori i bolesni. Upravo je napitak nevjerojatan način poticanja vašeg probavnog sustava da radi savršeno i poticanja vašeg imuniteta na puno bolju perspektivu. Ono što vam zapravo želim preporučiti je nešto što se naziva optimalni set. U ovom setu započinjete sa detoksikacijom organizma i pravilnom prehranom svih stanica, a u većini slučajeva čišćenje tijela i normalizacija staničnog metabolizma mogu značajno poboljšati vaše zdravlje. I dragi moji gledajte, danas imam jednog specijalnog gosta koji meni treba pomoći svima vama napraviti jedan specijalan napitak koji se naziva Power Cocktail. Moj specijalni gost je moj sin Adrian. Adriane, pozdrav. Evo ga, vidite moj Adrian, dakle dugo ga niste vidjeli, on je sad ima 11 godina. Ono što je nevjerojatno bitno, on svako jutro pije svoj multivitaminski napitak sa puno minerala i vitamina. Kako se sine zove ovaj napitak? Power Cocktail Junior. Kad ti njega popiješ rano ujutro, prvo te pitam kakvog je okusa Power Cocktail? Taj Power Cocktail je predobro okusa, odličan je. A što se dogodi, recimo ti njega popiješ rano ujutro i znaš da ćeš taj dan ići u školu? Da. Ajme reci kako se osjećaš tokom dana u školi? Imam puno više energije, bolje pamtim, bolje učim, radim više fizičke aktivnosti, a što sam primijetila tijekom godine, dosta sam narastao i manje sam bolestan nego inače. Ono što smo mi stvarno primijetili, mi kad koristimo od Fitline dodatke prehrani, Adrian je puno manje bolestan, što je izvanredna situacija, jer ovaj napitak je savršen i za djecu i za odrasle. Za djecu koristimo nešto što se naziva Fitline Power Cocktail, a mi odrasli koristimo nešto što se naziva Power Cocktail za odrasle osobe. I sad ćemo napraviti ono što ja pijem rano ujutro. Adrian ima svoj napitak, a meni treba jedna mala vrećica koja se naziva Power Cocktail. Želimo pokazati kako se pravi Power Cocktail za odrasle osobe da bi značajno poboljšali svoje zdravlje. Treba jedna vrećica. Rekli smo, jedna vrećica se nalazi u samoj kutiji Power Cocktaila i samu dozu vrećice super jednostavno otvorimo. Dakle, imamo jedan gornji dio što lijepo otvorimo cijelu vrećicu. I u ovoj vrećici se nalazi specijalan prah koji je krcat mineralima i vitaminima. Treba nam naravno jedna čaša. Isipamo cijeli prah unutra. Sljedeći korak će biti da ovaj napitak sa prahom dodamo otprilike 400 ml vode. Uzmemo vodu. Izvanredno. A sad ti, Adrian, meni pokušaj promiješati malo, može? Ok. Evo. Evo vidite. Ovakav napitak se lijepo promiješa u ranim jutarnjim satima. Ja ga isto obožavam kao i Adrian. Možemo biti sigurni da mi i cijela obitelj, moja supruga Sandra i Adrian, svakodnevno pijemo ovaj napitak i se osjećamo dobro. Odlično. Osjećamo se fenomenalno. Adrian, pozdravi naši gledatelji. Pozdrav, vidimo se. Ćao, pozdrav. Napitak je savršen. Dakle, današnja emisija vam govori da ja osobno vam preporučujem najbolje dodatke prehrane na svijetu koji se nazivaju Fitline. Imam jednu veliku vijest, moji dragi gledatelji. Ja osobno, svi koji me redovito pratite, znate da sam jedan od najpoznatijih medicinskih stručnjaka u cijelom svijetu, specijalno za nutricionizam i prirodne lijekove. Isto tako, Fitline kompanija je najbolja kompanija za prirodne lijekove u svijetu i sasvim je logično bilo da ćemo mi jednoga dana raditi zajednički i za danas vam želim još jednu veliku vijest reći. Uskoro, i to će biti ovaj tjedan, otvorit će se novi internetski dućan dodataka prehrane Mario Laba sa izvanrednim prirodnim lijekovima i dodacima prehrane koji se nazivaju Fitline. Za današnju emisiju vam preporučujem, kupite nešto što se naziva optimalni set, koji se sastoji od 3 dodatka prehrane. Jedan se naziva Power Cocktail, to je ovo što pijemo ovdje.
nešto što se naziva Restorate i nešto što se naziva Activise. Ova 3 dodatka prehrani, kada pijete 3 mjeseca za redom, vaši bubrezi, vaša jetra, vaš imunitet, kompletno vaše zdravlje će biti puno bolje. I za sve vas koji, recimo, sad želite reći da Mario tu nešto prodaje, dakle, moja velika obaveza svima vama nakon 5 godina reći da uzmete nešto što je najbolje na svijetu za vaše zdravlje. Vi mene možete poslušati ili me ne morate poslušati, ali zapravo dolje ispod video zapisa ne trebate pretjerano komentirati loše komentare. Jer veliki broj vas mene uopće ne poznaje i mojih 25 godina rada i žrtve da pomognem svima vanja da budete zdravi. Isto tako veliki broj vas ne poznaje tko je Fitline kompanija. A ako svi vi koji me redovito slušate znate da sam moj život posvetio svima vama da budete zdravi. I u 5 godina nikada u životu nisam reklamirao niti jednu kompaniju, a puno kompanija dodataka prehrane su dolazili u moju ordinaciju. Nisam ih komentirao i niti preporučavao svima vama, jer nisam želio vama dati informacije o nekakvim lošim dodacima prehrani ili nečemu drugom. Međutim, vi ukoliko ćete me saslušati i želite značajno poboljšati vaše zdravlje, kupit ćete dodatke prehrani u Fitline, jer su najbolji na svijetu. Ili zapravo to ne morate ni napraviti, naravno to je apsolutno vaša odluka. Moj zadatak je obaveza da vam kažem što je za vas dobro, a svi na kraju krajeva odlučujete sami za sebe. Budite apsolutno sigurni. Svi koji koristite ovaj dodatak prehrani, specijalno koji se naziva optimalni set, on je nešto što prvo uzimamo. Uzimajte ga 3 mjeseca za redom, dakle dole ispod video zapisa imate nešto što se naziva Fitline link. Na tom Fitline linku imate mogućnost kupiti ove dodatke prehrani, šalje se u cijeli svijet i u roku nekoliko dana dolazi zapravo u cijeli svijet. Imam još par nevjerojatnih informacija, moji dragi gledatelji. Osim što moja knjiga izlazi za par dana, za par dana izlazi moj Mario Lab, internetski dućan zdrave hrane. Imaćemo puno dodataka prehrani koji će vama apsolutno senzacionalno poboljšati zdravlje, o tome ću uskoro pričati. Međutim, ima još jedna stvar što dolazi apsolutno uskoro. Očekujte u Hrvatskoj, Srbiji i okolnim zemljama mene osobno, zajedno sa divnim ljudima iz Fitline-a, da ćemo raditi specijalne vrste edukacija o nutricionizmu, prehrani i o prirodnim lijekovima. I uskoro dolazimo u Zagreb gdje ćemo imati seminar, reći ću vam točno kada će biti datum, uskoro dolazimo u Beogradu u Srbiju i to će biti sve uskoro kroz nekoliko tjedana, to vas unaprijed pripremamo, jer će biti samo limitirani broj osoba koji će moći doći vidjeti mene osobno i vidjeti divne ljude iz Fitline kompanije. I ne samo to, moji dragi gledatelji, još ćemo vas pozvati sve vas da postanete dio naše zajednice i Mario Laba i Fitline-a i gdje ćete na lice mjesta moći kupiti proizvode, moći postati dio naše obitelji. Sve će vam to objašnjavati na specijalnim seminarima o Mario Laba i Fitline. Za današnju emisiju, moji dragi gledatelji, ako me slušate, jetra, bubrezi, probava generalno zdravlje ide savršeno sa Fitline dodacima prehrane. Vidjeli ste i moga sina, svaki dan pije power cocktail i mnogo drugih dodataka prehrani od Fitline, to ćemo nekad drugi puta pričati, i osjeća se izvanredno. Moji pacijenti se osjećaju izvanredno, zašto za Boga miloga vi to ne bi probali? Dolje ispod video zapisa Mario, prodavač, vam daje informaciju o najboljim informacijama vezano za zdravlje. Jel' tako, moji dragi gledatelji? Koji je najjednostavniji način da budete zdravi i da preuzmete zdravlje u svoje ruke? Dobro, slušajte. Prvi korak je da počnete učiti što je zdrava prehrana i kako se prakticira isprekidani post. Koji je najzdraviji režim prehrane na svijetu? Drugi korak je da naučite najbolje prirodne lijekove za vaše bolesti. Koji su, kako se primjenjuju, koje su preporučene dnevne doze i sl. Sve ove informacije i puno više imate u mom kompletu 3 knjige. Prva knjiga se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Druga i treća knjiga se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi i drugi dio. Na 800 stranica imate sve što vam treba da naučite kako se braniti od najgorih bolesti modernog čovjeka sa znanjem i prakticiranjem zdravog načina života. Komplet od moje 3 knjige na hrvatskom jeziku dostupne odmah sa 30% strane internetskoj stranici Mario Lab HR. Moji dragi gledatelji, to bi bilo to za današnju emisiju. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Naravno, vidimo se i drugi i sljedeći puta. Lijepi pozdrav!